Moji dragi gledatelji, za sve vas koji imate bolesna leđa imam izvanredne vijesti jer ću vam danas govoriti o jednom prirodnom lijeku koji bi vam mogao zapravo nevjerojatno pomoći. O ovom prirodnom lijeku još na mome kanalu nisam pričao i biti ćete oduševljeni o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima ove biljke. Isto tako, naravno, na kraju emisije ću vam dati točne preporučene dnevne doze i kako konzumirati ovaj izvanredni prirodni lijek za bolesna leđa. Možemo reći, govorit ću vam o jednoj čudesnoj biljci koja može prirodnim putem riješiti vaše probleme. Ona se naziva bijela vrba, to je specijalno drvo, latinskog naziva Salix alba. Kora ovog drveta sadrži mnoge kemikalije koje pomažu našemu zdravlju, a posebno jedna koja se naziva salicin. Salicin djeluje na sličan način kao antisalicilna kiselina koja je aktivni sastojak aspirina. Dakle, danas, moji dragi gledatelji, ćete upoznati koru od bijele vrbe. Možete ga kupiti danas, naravno, u obliku dodataka prehrani, čajeva, napitaka, tinktura i slično. Međutim, jako je interesantno reći da je izvanredan prirodni lijek za vaša bolesna leđa. Bijela vrba je iz porodice vrbovki Salicae. Postoji oko 300 srodnih ili sličnih vrsta, a najraširenija je bijela vrba. Rasprostranjena je u središnjoj i južnoj Europi, središnjoj Aziji i sjevernoj Africi, a najviše voli vlažna područja oko potoka, rijeka i jezera, te hladnija staništa uz rubove šuma. To je drvo koje može narasti 20 do 30 metara, a grane su mu pokrivene bjelkastom korom, po čemu je dobilo ime bijelo ili alba. Ono što možemo danas reći u ljekovite svrhe, i to su davno shvatili ljudi, uzima se ta kora koja se sa vremenom, dakle, guli sa drveta i može se osušiti i onda se može na osnovu same kore raditi mnoge, dakle, preparati. I ono što je bitno za reći, studije danas pokazuju da te enormne količine kemijskih supstanci koje se nalazi u kori drveta imaju nevjerojatno poticajan utjecaj, naravno, na naše zdravlje. Ono što možemo reći, čak se spominje u staroegipatskim zapisima, gdje se koristila kao prirodni lijek protiv krvarenja i proljeva. U antičkom dobu koristila se za liječenje bolesti koje izazivaju visoku temperaturu. Datirajući sve do vremena Hipokrata, ljudi su žvakali koru bijele vrbe kako bi prirodno otupili bol i upalu. A danas iz studija znamo da kora bijele vrbe ima sposobnost smanjivanja upala, antioksidativnog stresa. Ono što morate voditi računa, vjerojatno najjači antioksidans u našem tijelu, dakle to su ono kemijske supstance koje nam djeluju protuupalno i uništavaju uzroke upale, kao što su oksidativno oštećenje, i vjerojatno najjači antioksidans u tijelu se naziva glutatoin. Mi danas znamo da uzimajući koru od bijele vrbe značajno pojačavamo funkciju glutatoina. Odmah je puno bolja situacija. Uzimajući ovaj prirodni lijek, prirodno smanjujete visoku temperaturu. Rješavate probleme sa ovim infekcijama gornjih dišnih puteva. Znači, ovaj prirodni lijek apsolutno ima protuupalno i djelovanje protiv bolova. Za koru bijele vrbe možemo reći da ona zamjenjuje djelovanje i aspirina i andola koji su kemijski lijekovi. Čak se u narodu kaže da je prirodni aspirin. Osim toga može pomoći kod bolova, poboljšava znojenje i mokrenje. U liječenju gihta koristi se zbog specifičnog djelovanja na poticanje mokrenja. U sva ta ljekovita svojstva preporučuje se kod bolova, reumatskih problema i artrotskih promjena. Jer u velikom broju slučajeva vi imate bolesna leđa upravo radi artrotskih promjena. Oni se vama talože na vašim zglobovima i onda imate problema sa hrskavicom, imate probleme bolovima, ukočenosti i sličnim simptomima. I mi danas jako dobro znamo da ljudi koji konzumiraju koru od bijele vrbe prirodno će smanjivati bolove u leđima, ali bilo koju drugu artrotsku promjenu ili reumatske probleme mogli bi prirodno itekako smanjivati. Ova biljka bi vam mogla biti u koristi prije svega za bolove i zglobove, jer osim smanjivanja boli, upala i oteklina, jako dobro djeluje na upalu živaca. Jer iz cijele kralježnice izlaze živci za cijelo naše tijelo, a na primjer iz donjeg dijela kralježnice izlazi jedan veliki živac koji se naziva nervus ischiadicus. I kada imate problema u donjem dijelu leđa,
često ćete imati problema sa upalom živca. I vaši svakodnevni pratitelji su bol, ukočenost, utrnuto žarenje i slične vrste simptoma. Dva najveća problema su sa leđima, artrotske promjene. Ja vam to znam jer vam to, rekao sam, radim preko 24-25 godina sa pacijentima, upravo bolesna leđa. Bolni zglobovi i upale živaca. Upravo ova kola od bijele vrbe izvanredno djeluje i na jedan i drugi problem bez jedne nuspojave. Dakle, gdje bi mogli bolje imati naravno prirodna liječenja nego od ovoga tipa. Ono što možemo reći, ova biljka jača vaš imunitet, liječi čak alergije, menstruacijske tegobe i upale zubi. Danas znamo da kora bijele vrbe pomaže kod jačanja mišića te potiče višak energije u samome tijelu. Ono što još itekako moramo voditi računa da je ovo posebno bitno za osobe koje se bave težim fizičkim naporima ili su sami sportaši. Uzimajući ovu biljku očekujte brži oporavak mišića, zaštitu kostiju i naprezanje tetiva što nećete vjerovati. Kora od bijele vrbe, ko bi zapravo rekao, još nije to kraj svemu. Kora od bijele vrbe mi danas znamo da potiče bolju cirkulaciju, brži metabolizam, što prevedeno znači manji rizik od nastanka recimo prekomjerne tjelesne težine. Čak i potiče prirodno mršavljenje. Nećete vjerovati, ako uzimajući preparati od kore od bijele vrbe. Apsolutno možemo reći da ova biljka uklanja glavobolje i prirodno smanjuje stres. Međutim, ne smiju svi koristiti ovaj prirodni lijek. Prije svega ga ne smiju koristiti teški kronični bolesnici koji piju velike količine lijekova. Apsolutno osobe koje imaju bolesne bubrege, bolesnu jetru te uzimaju lijekove za srčane bolesti. Ne uzimajte svi vi koji ste alergični na aspirin, imate dijabetes, astmu ili hemofiliju te same trudnice. Apsolutno bilo koji od ovih prirodnih lijekova koje vam preporučujem morate ih konzumirati sa smislom i sa vođenjem sa medicinskim stručnjacima. Ja znam da vi u tome realno imate jako malu šansu, ali morate voditi računa da ovi prirodni lijekovi se specijalno ne smiju konzumirati sa drugim lijekovima kemijskog tipa koje uzimate. U najjednostavnijoj perspektivi jer ćete zdravo živjeti i uzimati prirodne lijekove, ali ćete uzimati ove kemijske lijekove i živjeti kao dosad. To je vaša odluka da sami sebi izaberete. Najčešće ne smijete jedno drugo konzumirati jer mogu doći do većih problema i zato vam trebaju medicinski stručnjaci koji će vama napraviti specijalne programe prirodnih liječenja, nutricionizma i prirodnih lijekova kao što je recimo problemi sa leđima. I onda ćete se moći pravilno liječiti. Drugačije, nažalost, neće ići. Ovaj prirodni lijek dolazi u više formi, a možete ga kupiti u dućanima zdrave hrane u obliku ekstrakta, tinktura, čajeva, kapsula, tableta, masti, krema ili pastila. Preporuka za doziranje ovisno je o proizvodu, pa pažljivo pročitajte upute i najprije počnite sa niskom dozom. Kapsule kore od bijele vrbe obično se uzimaju u rasponu od 120 do 240 mg salicina i najčešće maksimalno mjesec do mjesec i pol dana. A to vam sve mora pisati na dodacima prehrane. Današnju emisiju mi je bilo bitno za reći. Svi vi koji želite prirodno liječenje vaših bolesnih leđa i mnogo drugih bolesti moglo bi vam pomoći kora od bijele vrbe, samo morate pronaći na specijalno internetskim dućanima zdrave hrane od recimo renomiranih svjetskih proizvođača. I moji dragi gledatelji, da li ste ikada koristili ovaj prirodni lijek? Ako slučajno jeste, pišite, komentirajte naravno dolje ispod video zapisa. I ukoliko želite pomoći što je više moguće osoba diljem svijeta, da i oni ozdrave i da saznaju informacije ovoga tipa, naravno podijelite ovaj video zapis sa drugim osobama.